Kako znamo koje su knjige nadahnute, a koje ne, i koje je učenje ispravno, a koje ne, bez nekog vanjskog nepogrešivog autoriteta? Ovo je legitimno pitanje. Jer na kraju krajeva, ako svak može tumačiti Bibliju, može je tumačiti na svoj način, i kako možemo znati tko je u pravu? Dragi gledatelji, dobrodošli u novu epizodu kanala Zaboravljena istina. U komentarima u mojim prethodnim videima pronašli smo neke protoargumente za sola scripturu ili Biblija i samo Biblija, odnosno da je Biblija jedini autoritet po pitanju vjere, morala i nauke. I obradit ćemo neke od njih. Te primjedbe se često iznose od strane katoličkih i pravoslavnih teologa u prilog tradiciji, a protiv nauke da je Biblija jedini autoritet po pitanju svega ostaloga. Pa bez puno okolišanja idemo početi sa prvim protuargumentom. Prvi argument je: Biblija ne naučava sola scripturu. Ovo je spada u grupu dobrih argumenata. Vidjet ćete kako budemo išli da imaju dobri i loši argumenti. Tako da ovaj argument sasvim validan. Gdje Biblija naučava sola scripturu? Pa, ako želite izravan odgovor, u Bibliji se nigdje to ne nalazi od riječi do riječi zapisano. Međutim, u Bibliji se ne nalazi riječ trojstvo, u Bibliji se ne nalazi ni riječ Biblija. Pa ipak to ne znači da koncepti toga nisu u Bibliji. Koncept sola scripture se izravno nalazi u Bibliji. Na koji način? Pa, Isus se uvijek pozivao na Bibliju kada je protiv Sotone se borio, kada je imao teološke rasprave sa farizejima. Apostoli isto tako, kad su naučavali, pozivali se na Bibliju, na pisanu riječ. Odnosno na ono što su imali zapisano u svom dobu. Evo vam jedan primjer da možda bude lakše za shvatiti. Imamo knjigu Zločin i kazna, gdje u toj knjizi piše da trebamo koristiti samo tu knjigu da bismo razumjeli poantu priče. Ne piše nigdje, ali zdrav razum to nalaže. Zašto bi uzimali nešto drugo da tumačimo knjigu koja sama o sebi nešto govori? Isto tako mogu vam dati primjer nekog recepta. Ovaj primjer smo već spominjali u videu Biblija ili tradicija. Recept sam po sebi nigdje ne sadrži u svom sadržaju ej, točno ovako radi, ali zdrav razum nalaže, ako želimo dobiti to jelo, pratit ćemo taj recept i nećemo ništa novo dodavati ili oduzimati. To je samo logika. Ista stvar i sa Biblijom. Biblija je logična, Biblija nije nelogična, Bog je logičan, Bog nije nelogičan. Na isti način svoju riječ objavljuje da bi je ljudi lakše razumjeli. Ako ćemo tako govoriti, Biblija nigdje eksplicitno ne naučava da je tradicija autoritet. Ako mislite suprotno i kažete ne, postoji stihovi koji tvrde da je tradicija autoritativna, savjetujem vam da pogledate ovaj video gdje smo te stihove već obradili. Drugi argument, Biblija naučava da je i tradicija autoritet. Već smo to sad spomenuli, pogledajte ovaj video da biste saznali nešto više o tome. Treći argument, sola scriptura je ljudska tradicija nastala u doba reformacije. Apsolutno netočno. Pogledajte ovaj i ovaj video i vidjet ćete da to nije istina. Četvrti argument. Rani kršćani i crkveni otci nisu vjerovali u sola scripturu. Opet netočno. Povijesno se može dokazati da su vjerovali da je Biblija jedino ispravno mjerilo po pitanju vjere, morala i doktrine. Za više informacija pogledajte ovaj video. Peti argument. Crkva je nastala prije Biblije. Ovo je još jedan argument koji spada u skupinu dobrih argumenata. Jer ovo je istina, crkva i uistinu je nastala prije Biblije. Međutim, stari zavjet je postojao prije crkve. Ne možete sad koristiti mentalnu gimnastiku i tvrditi da su Izraelci, odnosno izraelski narod, bili Božja crkva. Oni su bili Božji narod u nekom smislu i jesu bili Božja crkva. Ali nisu bili organizirana Božja crkva kako nalazimo u Novom Zavjetu. Samim time, stari zavjet je postojao prije crkve. Međutim, glavni argument ili glavna snaga ovog argumenta je u tome što je prije Novog Zavjeta crkva postojala. I to je točno. Međutim, Novi Zavjet je pisan u vrijeme crkve. Pisan je bio kada je crkva postojala. Što znači da crkva sama po sebi nije nužno imala ovlasti da odredi što je autoritativno, a što ne. Jer ovo je potpuno pogrešno shvaćanje koncepta Božije crkve i tog pojma. Da biste znali što je uloga Božje crkve i što crkva kao takva znači, savjetujem vam da pogledate video mog prijatelja Martina koji je obradio to jako detaljno i u kojima se govori o tome što je zapravo crkva. Danas ljudi većinom crkvu vežu kao neki autoritet, neko autoritativno tijelo koje odlučuje što je ispravno, što nije.
Bog je dao određeni autoritet i određene ovlasti svojoj crkvi, to je istina. Međutim, nije joj dao autoritet po pitanju toga da oduzima nešto od Svetog pisma ili mijenja nešto iz Svetog pisma. To se nigdje ne nalazi u Bibliji. Tu tvrdnju možete samo osloniti na onome je rekla kazala, jer zato nećete pronaći dokaz u Bibliji. Na kraju krajeva, ako je istina da je crkva ta koja odlučuje o svemu, zašto se Novi Zavjet uopće pisao? Jeste o tome možda razmišljali? Šesti argument. Sola Scriptura nije točna zato jer postoji puno protestantskih denominacija. Ovaj argument spada u skupinu loših argumenata. Iskreno ne mogu vjerovati da smo našli ove argumente u komentarima naših videa, jer ovo je jako, jako loš argument. Isti argument koriste ateisti kad kažu u svijetu ima puno religija, zašto da vjerujem u Boga? Istu stvar govore muslimani. Kršćanskih crkava ima puno, zašto da vjerujem u kršćanstvo? Mogu vam dati jedan primjer. Kad ste u školi imali test iz nekog predmeta i kad ste dobili odgovore pod A, B, C i D, samo jedan odgovor bio točan, jel tako? Tri su bila netočna. Koristeći tu logiku, logiku tog argumenta, trebali bi reći ovo pitanje nije točno. Zašto? Zato jer ima više odgovora. Pa nema veze što ima više odgovora, nema veze što ima više krivih odgovora, ipak je jedan među njima točan. Ista stvar je s denominacijama u kršćanstvu. Jedna među njima je točna, ne mogu bi dvije biti točne. Samo je jedna ispravna, ona koja se temelji isključivo na Bibliji. Tako da, uz dužno poštovanje, nitko od vas ne bi trebao koristiti ovaj argument, bez obzira koliko bili na strani tradicije kao autoriteta uz Bibliju. Jer ovaj argument jednostavno nije dobar. Sedmi i ujedno posljednji argument. Crkva je odredila koje su knjige nadahnute, a koje ne, i stoga sola Scriptura nije točna. Ovo ponovno spada u skupinu dobrih argumenata, jer u istinu je točno, povijesno gledano, da je crkva imala ulogu u određivanju što je nadahnuto, a što ne. Međutim, možda je riječ određivanje preteška riječ za koristiti. Kanon je postojao, ali se kanon otkrio na novo. Samim time što je definiran u 4. stoljeću kao krajnji nekakav popis knjiga, ne znači da prije toga nije postojao, da je prije toga bio nepoznat. Stari Zavjet je bio jasan u doba Ezre i Nehemije. Za više informacija možete pogledati ove videe. Novi Zavjet je također imao set kriterija po kojem se određivalo je li ta knjiga nadahnuta ili ne. O tome ćemo nešto više u nekom od sljedećih videa. Tako da crkva je imala ulogu u sastavljanju, odnosno u otkrivanju kanona, međutim kanon kao takav je postojao prije crkve. Crkveni otci prije 4. stoljeća su komentirali i puno stihova vadili iz Novog Zavjeta, koje su smatrali nadahnutima. Od 27 knjiga Novog Zavjeta, 24 su regularno bile citirane i ostale tri su također bile spomenute. Ali postavlja se također potpitanje u ovom argumentu. Kako znamo koje su knjige nadahnute, a koje ne, i koje je učenje ispravno, a koje ne, bez nekog vanjskog nepogrešivog autoriteta? Ovo je legitimno pitanje. Jer na kraju krajeva, ako svak može tumačiti Bibliju, može je tumačiti na svoj način, i kako možemo znati tko je u pravu? Zar ne bi trebali imati neki vanjski nepogrešivi autoritet koji nam to nalaže i koji nam govori kako bi to trebalo tumačiti? Inače, ovo pitanje epistemologije. Epistemologija se bavi pitanjem kako znamo da je nešto ispravno, odnosno kako znamo da je nešto baš to što jest. Ovo se pitanje može spojiti sa pitanjem apsolutne sigurnosti. Jer mi moramo biti apsolutno sigurni da je ono što je u Bibliji napisano točno, da bismo to vjerovali. Daću vam primjer. Recimo, sutra izlazi sunce. Jeste li apsolutno sigurni u to ili smatrate da će se to dogoditi? Apsolutno sigurni ne možete biti. Ko vam ne garantira da će večeras biti smak svijeta? Zamislite sljedeću stvar. Dođete na posao kasno i šef vas pita zašto ste zakasnili. A sorry šefe, nisam bio apsolutno siguran da će sunce ovog jutra izaći, pa sam stoga malo zakasnio na posao. Šef bi vas gledao kao da ste pali s Marsa. Ista je stvar po pitanju Biblije. Mi ne moramo biti apsolutno sigurni je li set knjiga koje se u njoj nalaze točan ili ne. Ali sa određenom dozom sigurnosti možemo znati je li to točno ili ne. Na kraju krajeva, tko potvrđuje autoritet crkve? Koji je odgovor na to pitanje? Ako bismo trebali imati vanjski nepogrešiv autoritet po pitanju Biblije,
Zar ne bismo trebali imati vanjski nepogrešiv autoritet koji govori da je taj vanjski nepogrešiv autoritet po pitanju Biblije točan? Jel shvaćate na što ciljam? Ako je crkva ili crkveno učiteljstvo nepogrešivi autoritet, tko tvrdi da su oni nepogrešivi autoritet? A onda tko tvrdi da je to nepogrešivi autoritet da to može reći za crkvu? I tako unazad i unazad i nigdje nećemo doći. Tako da možemo ići beskonačno unatrag i nećemo doći do jasnog odgovora. Već vidim neki od vas možda kažu, pa Bog je potvrdio nepogrešivost crkve. Ja postavljam sljedeće pitanje, gdje je to potvrdio? Vi morate reći sljedeće, u Bibliji. Aha, znači nepogrešivo crkveno učiteljstvo određuje što je ispravno u Bibliji, međutim, prije nego su oni odredili što je ispravno u Bibliji, Biblija kaže da su oni nepogrešivi, da im je Bog dao nepogrešivost. Ovo je kružno zaključivanje. I ovo je logička falacija u biti koja se zove kružno zaključivanje. Ovo nas ne dovodi nikuda. Ne može nešto što tek treba biti potvrđeno, kao da je nadahnuto, određivati autoritet i nepogrešivost nečega što tek treba potvrditi nadahnuće istoga. Nadam se da ste me shvatili. Ako ne, pojednostavit ću. Ako Bibliju treba odrediti kao nadahnutu, odnosno knjige koje pripadaju Bibliji, ne možemo iz toga što još nije određeno kao nadahnuto koristiti argument da je taj autoritet nepogrešiv. Taj autoritet mora imati opet neki vanjski izvor koji ga potvrđuje. Ali i ne mora. I to je ono što protestanti tvrde. Protestanti tvrde da ne moramo imati vanjski autoritet da bismo shvatili što je nadahnuto, a što ne. Zašto? Zato jer povijest to jasno otkriva i na kraju krajeva Duh Sveti je taj koji nas uvodi u svu istinu. Pogledajte sljedeću izjavu u knjizi Roman Catholics and Evangelicals Agreements and Differences od McKenzie'a i Geislera. Oni sažimaju ovo što sam upravo rekao ovako. Navodna potreba za nepogrešivim magisterijem je epistemički nedovoljna osnova za uzdizanjem iznad razine vjerojatnosti. Katolički učenjaci priznaju, kao što i moraju, da nemaju nepogrešive dokaze da postoji nepogrešivo crkveno učiteljstvo. Oni imaju samo ono što smatraju vjerojatnim argumentima. Ali ako je to istina, onda epistemički i apologetski gledano, katolici imaju samo vjerojatnu osnovu za vjerovanje da je navodna nepogrešiva izjava, bilo u vezi kanona ili tumačenja kanona, njihove crkve istinita. To bi značilo da svi mi plovimo u istoj rijeci, samo u različitim brodovima. I katolici, i pravoslavci, i protestanti. Svi smo mi u istoj rijeci, samo smo u različitim brodovima. Katolici i pravoslavci imaju pogrešivo vjerovanje o nepogrešivom autoritetu, to je za njih Biblija ili tradicija ili crkveno učiteljstvo. Isto tako protestanti imaju pogrešivo vjerovanje o nepogrešivom autoritetu, a to je Biblija i samo Biblija, odnosno sola skriptura. Sve tri grupe kršćana imaju pogrešivo vjerovanje. Zašto? Zato jer se ne može sa 100% sigurnošću ili apsolutnom sigurnošću dokazati. Međutim, ono što oni tvrde, odnosno ono što oni tvrde o nepogrešivom autoritetu, se može provjeriti. I glavna razlika je u ovome. Oba autoriteta se moraju potvrditi dokazima i oba autoriteta su podložna tumačenju pogrešivih ljudi. Razlika je u tome što protestanti jednostavno ne priznaju nepogrešivo tijelo za tumačenje Biblije, zato što zato nema teoloških dokaza. I na taj način možemo sve sažeti. I jedna, i druga, i treća skupina nisu nepogrešive u svojim tvrdnjama. Njihove tvrdnje su možda nepogrešive za njih, ali njihove izjave o tim tvrdnjama su definitivno pogrešive, zato se ne mogu dokazati. Onda gdje pronalazimo razliku? Ako smo svi isti, u ovome sljedećemu ili u ovome zadnjemu što sam naveo, je li imamo teološki dokaz za to? Ako nemamo teološki dokaz da je uz Bibliju još nešto autoritativno po pitanju nauke i vjere, onda to ne trebamo ni prihvaćati. Tako da se ni katolici ni pravoslavci nemaju pravo uzdizati iznad protestanata po tom pitanju. Jer svi, kao što sam rekao, plovimo u istoj rijeci. To je činjenica i to su neoborivi epistemološki dokazi. Evo vama jedno pitanje. Za sve vas koji ste pobornici tradicionalnih crkava. Koja je tradicija ispravna? Tradicija katoličke ili tradicija pravoslavne crkve? Na koji način to određujete? Volio bih da katolici i pravoslavci međusobno argumentiraju koja je tradicija ispravna, čija je tradicija ispravna. Zar nismo svi to dužni znati ako je to uistinu bitno za spasenje?
na osnovu čega katolici znaju da je njihova tradicija ispravna i njihov crkveni autoritet, isto pitanje ide za pravoslavce. Na koji način znate vi da je vaša tradicija i vaš autoritet crkvenog učiteljstva ispravan? I na kraju krajeva, gdje nalazite takozvana biblijska učenja u Bibliji? Razno razna nebiblijska učenja koja imamo danas u kršćanstvu, kao što su štovanje Marije, mise zadušnice, stanje mrtvih, štovanje nedjelje, molitva svecima, molitva mrtvima itd. Gdje se to nalazi u Bibliji? Gdje se to nalazi u tradiciji? U vašoj tradiciji se nalazi, to nitko ne osporava i to je točno. A gdje se nalazi u tradiciji ranih kršćana, ranih kršćanskih otaca, crkvenih otaca? Ako ne možete odgovoriti na to pitanje, onda ne možete tvrditi da ste vi nepogrešivi, jer ponovno to je rekla kazala. Na osnovu čega možete tvrditi da ste nepogrešivi? Ne možete. Upravo o tome govorim u ovom videu. Dragi gledatelji, nadam se da ste nešto više shvatili i naučili, možda iz ovih protuargumenata za sola skripturu. Možda je ovo bilo i malo teško i malo kompleksno, međutim, ovo jest kompleksna tema koju trebamo detaljno obraditi. Ima tu još nekih drugih argumenata, međutim, njih nismo uzimali u obzir, možda nekad u nekom od budućih videa, ali za danas ovih 7 argumenata mislim da je bilo sasvim dovoljno. Ovih 7 argumenata, kao što vidite, ne pije vodu, jer se ne mogu sa 100% sigurnošću tvrditi i dokazivati za ispravnost jednog ili drugog gledišta. Glavni dokaz koji možemo pronaći ili glavni procjep koji čini razliku je imamo li zato teološke dokaze. Neka vas Bog blagoslovi, bila ovo još jedna od zaboravljenih istina. Vidimo se u sljedećem videu.